Ima li što ljepše već početkom ljeta krenuti u obilazak naših prekrasnih turističkih mjesta smještenih uz more? Jedno od takvih je Baška Voda. Naš vodič bio je Ante Jurišić, direktor turističke zajednice. Nalazimo se u strogom centru Baške Vode. Nažalost, Baška Voda nema onaj povijesni stari dio sa starim kućama, odnosno vrlo malo toga je ostalo. Pa je tu ostatak taj volat, ovaj slop kuća. Na nekim prezentacijama bih ja rekao da, ono, dobro večer, došli smo iz Baške Vode, iz jednog od najstarijih turističkih mjesta na svijetu. I onda bi to privuklo pozornost slušatelja, jel? Neki bi se nasmijali, kako. Onda ja kažem što je Miami Beach, jel? Danas ti idu penzioneri, tako su ne samo u Bašku Vodu, nego na području cijelo Dalmacije isluženi rimski vojnici, dolazili, dobivali zemlju, naseljavali se i miješali se sa stanovništvo sa Delmatima, plemen sa ostacima Ilira. Postoje već nekih 36 godina i jedna je sigurno od najbolje očuvanih, jedna od najbogatijih zbirki školjaka, ali ima tu i riba i rakova, jedna od najbogatijih zbirki na području Dalmacije. Znači, samo u prostoru muzeja, koji nije velik, takav koliki je, ima oko 1000 vrsta različitih školjaka iz svih svjetskih mora, a poseban dio je posvećen Jadranu i akvatoriju Baške Vode. Iz muzeja riba i školjki krenuli smo u Arheološki muzej. U Arheološkoj muzejskoj zbirci u Baškoj Vode je prikaz života na ovom prostoru od neolita do razdoblja kasne antike. Najveći broj izložaka je iz razdoblja antike i kasne antike, kad je prema nekim tragovima na području Baške Vode bilo mjesto Aronija. Najveći dokaz je tabula Poitingerijana. S druge strane, ima teorija da je na području Baške Vode bilo mjesto Biston. Međutim, Biston bolje možemo jednostavnije i sa svečnom sigurnošću veza za mjesto Bast u podnožju Biokova, a iz toga Basta je nastala zapravo Baška Voda, Baščanska Voda po izvorima Baške Vode. Da se vratim na Arheološki muzej, znači u njemu osim tih tragova gradnje nekih starih nastamba iz doba neolita, ima mnoštvo keramike, ima zlatnih novčića, ima iz vrijeme Rima i lakrimarija, znači posudica za sakupljanje suza, što govori da tu nisu bili samo oni, ću reći, plebejci, najobičnije stanovništvo, da rečemo seljaci, nego je bilo tu i aristokracije, odnosno isto kao što je na ostatku Jadrana, tako isto na ovom području sigurno su dolazili isluženi legionari koji su dobivali zemlju, gradili svoje kuće. Fontana, izvor Baška Voda, sagrađena 2007. godine, autor Ozren Filipović, a autor skulpture žene koja pere robu, mi kažemo naša Đulija, gospodin Robert Ježić, a tu su na fontani stihovi baškološke pjesnikinje Marine Juršić-Velebit, ali vidi, fontana simbolizira ono po čemu je Baška Voda dobila ime, znači vodu, izvor vode. Jedan od gostiju koji se puno puta vraća u Bašku Vodu, na svom prvom putu svojom jahtom od sjevera, od Istre prema Dubrovniku, predvečer je rekao, vidi, lipo mjesto, idem svratit. On te godine nije vidio Dubrovnik. On je ostao u Baškoj Vodi, sprijateljio se i svake godine dolazio. Radi se o gospodinu Hermanu Zamleru, Njemac, bio je vlasnik jedne klinike u Njemačkoj, ali je rekao, u Baškoj Vodi nešto nedostaje. Dobrim dijelom njegovi novci i nešto od novcem domaćih su se tada kupile 22 palme koje su sada na Baškoviškoj rivi. Iza nas je nautički centar Luka Baška Voda. To je jedna od dvije postojeće luke u općini Baška Voda, Lučica Baška Voda i Lučica Ramova u Krvavici, a u izgradnji je i Lučica u Promajni. Tako da Baška Voda grabi velikim koracima i u nautičkom turizmu. Na ulazu u Baškološku luku
nalazi se kip Svetoga Nikole Putnika, zaštitnika Baške Vode, koji svojom uzdignutom rukom blagosivlja sve koji su u Baškoj Vodi, koji dolaze, koji odlaze iz Baške Vode, ali on je zaštitnik samo Baške Vode i Baškovođana. Poznato je da je Sveti Nikola putnik, zaštitnik i pomoraca, i djece, ali i mladih, odnosno neudanih žena. Sveti Nikola je napravo na malom dijelu, maloj džigi mi rečemo, koja dijeli Baškovošku luku od plaže Nikolina. Dužina ove plaže je nekih 870 metara, međutim ona je dio Baškovoške plaže, plaže općine Baška Voda koja je duga preko 6 km i cijela je šljunčana, lipa bila. Inače, plaža Nikolina jedna je od najboljih plaža u Hrvatskoj, a sigurno vrijedi istaknuti da je 2015. godine svjetski poznata novina Daily Mail plažu u Baškoj Vodi svrstao među 10 najprivlačnijih plaža na Mediteranu. Sad se nalazimo u sjeni Baškovoške Gorice, kako mi zovemo ovu bijelu topolu, preko 100 godina staru i obujma debla preko 630 cm. A danas je ovako velika i iznad svoje neke, to jest iznad svoje neke uobičajeno životne dobi za svoju vrstu, zahvaljujući izvorima vode, blizu je sidro, kao spomen na pomorsku tradiciju Baške Vode. Danas je Baška Voda, naravno, suvremeno turističko mjesto sa preko 13.500 postelja, 8.200 u privatnom smještaju, gotovo 2.000 u kamp, oko 2.600 u hotelskom smještaju, od kojih je čak 6 hotela sa 4 zvjezdice. Ima i oko 1000 raznih vrstama smještaja, a možda kad govorim nešto o smještaju, dobro je istaknuti vrlo kvalitetan privatni smještaj, pa je ove godine općina Baška Voda u svojih 6 mjesta u ovu godišnju turističku sezonu ušla sa čak 36 kuća s bazenima, ono što bi rekli vile. To su najčešće stare izvorne kuće, najviše ih je u selu Bast pod Biokovo 16, koje su stare izvorne kuće obnovljene u onom starom dalmatinskom pučkom stilu, a najvažnije što tim je dobar zrak, po čemu je inače Baška Voda poznata. Zbog čega? Zbog spoja planinskoga i morskog zraka na bogatom plaštu zelenila, danas i vinograda, maslina i tako dalje, gdje se miješa taj planinski i primorski zrak i gdje je uvijek neki povjetarac. Baška Voda, mi znamo svi, kao i ostale dalmatinska mjesta, liti je kao košnica, vrvi od turista, od domaći vruće, svi se vole peć na suncu, ići na izlete na obližnje Brač, Hvar, na Biokovo, blizu je Krka, Međugorje, Dubrovnik nije daleko, Split, Trogir, Imorska jezera, sve su to motivi i za dolazak u Bašku Vodu. Ali, ja mislim da je jedan podatak, zbog čega Baškoj Vodi ima toliko nevjesta sa svih strana svijeta, jer su vrlo brzo vidjeli da je puno lipše ovdje van sezona, pred posezona. Baška Voda ima više od 153 potpuno vedra dana. Sam jesu li zeči, stanovnici Baške Vode duhoviti ljudi? Pa ja mislim da jesu. Jedan od starih, pa čak i nije momaka, jer bio i on oženjen i tako dalje, ali je u svoje vrijeme živio sa starom mamom i doveo kući jednu svoju prijateljicu iz naše drage prijateljske Republike Češke na večeru i s mamom kući za večeru. I kaže, mama, kaže, nešto mučiš, tiha, inače govoriš, ne možete se fermat. Kaže ona, sinko, ma u redu je, idem. Kaže, majko, ma šta nije u redu? Ma sinko, sve je u redu. Kaže, majko, jel se ne sviđa ova moja s koju sam doveo na večer? Ma sinko, dobra je, lipa, dakle, dobra tebi i meni je. Kaže, majko, ma šta ne valja, rec? Kaže, ma sine moje, ma lipa je, zgodna, ali malo ti je stara. Rekao je on, ajde majko, ali ćemo je kuva. Kaže. Odlazimo noseći u sebi ljepotu Baške Vode i gostoljubivosti Baškovođana.